Dobar dan. Hoćete se predstaviti, kako se zovete? Rado, zovem se Nisveta Šarić. Iz? Radim u Nürnbergu, a iz Cazina sam. Jeste prvi put ovdje u Visokom na tunelima? Prvi put sam. Dobro. Malo pre ste ušli sa kolikim tlakom? Tlak mi je bio zaista 180 sa 110. Muž vas nasekirao? Nije. Nije, nego sam i inače tlakaš. I dobro, i kad ste izašli, ponovo ste izmjerili? Da, mjerila sam tlak nekoliko puta, da budem sigurna. I tlak mi je 140 sa 90, odnosno 89, što bi za mojih 60 godina, gotovo 60, bilo relativno dobro. Bilo odlično. Nas učili nekada, davno, prije decenija i decenija, 100 plus broj godina. A sad svi hoće da imaju 120 kroz 80, pa ako nemaju, onda moraju piti tablete. A da, to je druga priča. Recite mi, kako se vi osjećate nakon boravka u tunelima, izlasku? Dobro se osjećam. Iskreno rečeno, malo u iščekivanju. Evo, i vodu smo ponijeli, pa ćemo pokušati vodu. I inače sam za alternativnu medicinu u zadnje vrijeme pogotovo. Vezano za DMSO, MSM i te stvari koristim inače i ekstrakt košpica od grožđa i svašta nešto. Pokušavam u stvari nekakvim, da tako kažemo, bezazlenijim metodama uz naravno ovu klasičnu medicinu gdje se god mora. Kakva je utisak oko ove čitave lokacije i prijema i vodiča i naše organizacije? Fantastično. Djevojka je to obavila, vidi se da je jako spremna i da je educirana i baš nam se svima dopalo. Dovela sam i moga unuka da to vidi i on je impresioniran dubinom, svjetlošću, odnosno prigušenom svjetlošću, rudnicima. Odnosno, on to kaže rudnicima, tunelima. Zapravo nismo još puno vidjeli, mi smo tek došli ovdje direktno i otišli smo u tunel. Sad ćemo tek da vidimo i sutra ćemo da idemo na drugu stranu, sam vam rekao da su piramide, da je zapravo ulaz, da možemo vidjeti piramide. Divno, preporuka drugima. Naravno, svi trebaju doći i vidjeti kako je to lijepo, organizovano. Zaista se ima šta doživjeti. Hvala vam lijepa. Molim lijepo, hvala.